i možemo. Sad ću vam proglasiti mini formacije 2. Treće mjesto i brončane medalje osvojila je formacija pod imenom Vještice. Pozivamo roditelje da slikaju svoju djecu. Možete slobodno doći ovdje ispred njih na binu i slikati. Drugo mjesto i srebrne medalje osvojili su Vatreni. Mjesto i zlatnu medalju osvojila je formacija Stardust. Molim jedan veliki pljesak. Kolim se kivat, kolim se kivat, koliš se. Molimo na djece da se maknu s podija kako bi nastavili dalje.